profesor Azra Šara u svojoj knjizi uništavanje knjiga dovodi u vezu sa nekoliko, kako on kaže, fenomena iz knjiga. I međutim, fenomenima iz knjižnosti Azra Šara ističe kao najvažnije, isključivo sa planije. Što je pokrenuo taj proces na pravi jezik? Pod utjecajem nacionalizma počelo se gledati na jezik kao da mu je mana što nije ovo jezik. Ciljem uklanjene su strašne mane, krenuli su nacionalno angažirani jezikoslovci i drugi jezični aktivisti umjetno praviti jezik. I to je onda dovelo do zamjenjivanja riječi, proglavljanja riječi, ispravljanja, ukratko do jezične kulture. Na televiziji, radiju, novinama, časopisima, školskim medijima. Parola pod kojom se odvija taj proces do danas je jezična čistoća. Mnogima to na prvi pogled zvuči sasvim pozitivno, jer čistoća je pozitivna riječ. Želite uspostaviti jezična čistoća koja je navodno jedna potreba. Međutim, to u sebi podrazumijeva uvijek negativan odnos prema onome koji je navodno zaprljavljen i prema onome koji ne sudjeluje. Zagovaranje na navodno čistog jezika uzgaja se na testi na način nepotrebnog stvaranja. Čišćenje jezika povezano je sa stavom želim biti čist od tog drugog naroda koji mu se ubija, ne želim imati dobro. Moram naglasiti da čišćenje jezika nema nikakve veze sa znanošću. To je čak suprotno. U lingvistici u svijetu se smatra da jezičnu čistoću ili purizam mogu zastupati samo lingvistički neobrazovani. Lingvisti znaju da u prošlosti nikad nije postojalo nepostojanje čistog jezika i da nijedan jezik nije čist. Dakle, kad neko zagovara jezičnu čistoću, mi više nismo na terenu znanosti, nego smo na terenu nacionalističkih mitova. Tipični nacionalistički mitovi u temi jezika. Mit o čistoći jezika i ujedno nacije jer oni netočno poistovjećuju naciju s jezikom. Zatim mit o pačeništvu jezika i nacije. Mit o zavjeri drugih protiv jezika i nacije. I mit o islamskom postojanju jezika. Ti mitovi su međusobno isprepleteni i možemo vidjeti kako su u mitu u čistoći jezika ugrađeni ovi drugi mitovi. Naprimjer, pačeništvo. Jezik je patio jer su ga drugi onečišćavali. Zatim zavjera. Drugi sprovode svoju zavjeru stalnim ubacivanjem riječi koje prljavaju. Zatim islamsko postojanje. Davne prošlosti islamski je postojao čisto. Međutim, u prošlosti nije postojao nekakav čisti hrvatski jezik mitova, koji bi se onda kasnije kao u dodiru sa drugim jezicima kvalio. Ako idemo u prošlost, prije 1100 godina postoji samo jedan zajednički planetski jezik. Nismo da ne govore jezici. Ako idemo još dublje u prošlost, prije 6000 godina postoji samo jedan indoevropski jezik. Ne može se razlikovati i njemačka riječ, francuska riječ, ruska riječ i tako dalje. Dakle, to nema veze sa znanošću i to sam naglasila zato što baš jezikoslovci u Hrvatskoj zastupaju znanje i usađuju ga kroz medije i škole u široku populaciju. Taj stav da treba čistiti jezik nije došao spontano iz masa ljudi, nego da ciljano proizvode sveučilišni profesori statistike, upoznanje s Instituta za hrvatski jezik i članovi filološkog nacionalnog saveza. I to nije krenulo tek u 90-ima, nego se raspamšalo sada, kao što se raspamšalo u 40-ima. Dakle, svaki put kad god se raspao kao nacionalist. A izraženo je bilo već krajem 60-ih pa nadalje, kao što je bilo izraženo već od 20-ih. Ja ću sad navesti nekoliko podataka koji pokazuju taj kontinuitet još iz vremena prve Jugoslavije. 1923. u Hrvatskoj novi autor imaju rubriku Beograd nam kvari jezik. 1925. u Zagrebu postoji odbor za učenje i čišćenje. Taj odbor pokreće list za praktično učenje, popravljanje i čišćenje hrvatskog jezika pod naslovom Govori piši hrvatski kako treba. 1927. u Hrvatskom kodu tekst Koje nam beogradske riječi ne trebaju.
1962. u dnevnom listu Obzor rubrika Antibarbarus hrvatskoga jezika. Od početka 20. do kraja 30. izlaze turistički jezični sadjeti u nastavnom jeziku, Jadranskoj divi, književnim horizontima, omladini itd. Da biste vidjeli intenzitet toga, za ilustraciju ovaj podatak, od 1932. do 1935. Hrvatska straža, samo ona, objavila je nekoliko tisuća jezičnih sadjeta. Dakle, važno je stalo imati na umu da taj turizam povećava nacionalizam, jer uči da sve se treba klasificirati kao hrvatsko ili nehrvatsko i da sve što navodno dolazi iz vlastite nacije se proglašava dobrim, dok se ono što dolazi iz drugih nacija proglašava štetnim i sve. I ja bih htjela sad naglasiti da je to naša u stvari sadašnjost, do danas. Navela bih nekoliko podataka koji pokazuju stanje od 2000. do danas. Dakle, jedan poljski jezik je proveo istraživanje jezika medija u Hrvatskoj 2002. godine. Njegov zaključak je, što je neki medij više nacionalistički, veća je vjerojatnost da primjenjuje turizam u jeziku. U njegovom istraživanju kao medij najviše nacionalizma i jezičnog turizma pokazali ste Hrvatska radiotelevizija, Tjednik Hrvatsko slovo, Novi na večernji list i Vjesnik. Kako je stanje u školama? U školskim udžbenicima se izmišljanje riječi i zamjenjivanje riječi čak sve više zapuštava. Ministarstvo je 2006. donijelo udžbenički standard koji zahtjeva da se udžbenicima izbjegavaju nepotrebne sučice. Time su širom otvorena vrata za proizvodno mijenjanje riječi, jer potpuno je subjektivno što će neko smatrati nepotrebnom sučicom. Tako školska knjiga riječ Kenija smatra nepotrebnim sužitom i u novim udžbenicima za 7. i 8. razred osnovne škole na kojoj se više ne piše Kenija, nego piše Lučba. Ove godine je ministarstvo 23.5. Sadite samo na internetu školska knjiga Lučba i dobiše za sve podatke. Ove godine je ministarstvo znanosti obrazovanja i sporta 23.5. ponovo donijelo udžbenički standard u kojem podjezični zahtjevi koji se postavljaju pred udžbenike piše isto kao i prije. U udžbeniku se izbjegavaju neke sličice. Istraživanje početnica za osnovne škole pokazuje da se turistički zahvati u njima sve više izbjegavaju. To istraživanje se može pročitati na sajtu Mirovne akademije, a prodala da je Kea Gujić, koja već desetljećima radi kao knjižničarka u sveučilišnoj knjižnici u Puli. Kaže, zašto se odlučila baš da početnice? Ja citiram. Kaže ona, to je knjiga s velikim P. Naša prva važna knjiga koju smo svi zapamtili, jer nas je uvela u svijet škole i znanja. Knjiga koja će nas odvesti do svih drugih knjiga i tako do svijeta odrasli. Početnica je knjiga kojoj vjerujemo bez pogovora, baš kao i učiteljici. Dok zajedno pričamo prva slova i polako, iz dana u dan napredujemo ponavljajući pjesmice i čitajući štiva. Ne ponovni doživljaj koji će nas oblikovati za cijeli život. Kaže, istraživala je pitanja, ima li već u tim prvim knjigama vidljivog turističkog pristupa jeziku ili s njim počinjemo tek kasnije? Koliko je prisutan jezični turizam od naših prvih dana školovanja? Ima li ga danas više ili manje? Uključila je sve početnice od 1990. godine do danas 2011. kada je završila to istraživanje. To su početnice Dobro jutro, mala vjeverica, knjigurica, prvi koraci, kap, kap, slova, slava, zlatni dani, hrvatska početnica, moja početnica, tajna slova, pčelica i tako dalje. Zastupljeni su bili svi izdavači, školska knjiga, znanje, alfa, profil i tako dalje. Njeni rezultati. Do 1992. usporedbe izdanja početnica prije osamostaljenja Hrvatske, na primjer Dobro jutro školska knjiga 82. i izdanja istih udžbenika nakon Dobro jutro školska knjiga 92. Intervencija u lektici nema. Dakle, niti turističkih intervencija, premda su one vrlo očite u to vrijeme u medijima. Međutim, već od 1993. nadalje, vidljive su veće intervencije u sadržaj kod svih izdavača, a onda i intervencije u jeziku. Tu se vidi početak turističkih tendencija jasno i sad to su sve njeni primjeri kako ih ona navela u istraživanju, na primjer kaže štovani, pozornost, izradba, obvezatno. Zatim, početnice od 2006. vrve turističkim intervencijama.
poput obrazba, zadašci, izvješće, nadneva, sastava, otvornici, zatvornici. Ovo otvornici znači samoglasnici, zatvornici znači suglasnici. I zadnja godina istraživanja je 2011. kaže kako izgleda sada stanje. Početnice, kao i sve ostale učbenike i svih predmeta, prate zadaci, u njih učenici pišu nadnevke, izvješće, čitaju naglas otvornike i zatvornike, bave se obrazbom glasa. Iz prirode promatraju oktor, šetaju kroz vazda zelenu šumu, i dobivaju naputke kako izvršiti raščlambu. Njihovi učitelji i učiteljice vrednuju njihova obrazbena postignuća, paze na ozračje u razredu, bave se obrazbom njihovih zadataka. A novi metodički pristup u obrazbi lektire školske knjige 2011. daje učenicima zadatak izvanjski opisati lik, a pjesmu ukrasno sloviti zbog važnosti pravilnosti kratnog slova. Pretpostavljam citirati. Uglavnom, zaključak njegovog, uglavnom, zaključak njegovog istraživanja je cijeli niz promatranih početnica u 20-godišnjem razdoblju potvrđuje nam, nažalost, da nasilje nad jezikom u hrvatskim udžbenicima započinje od početnika. Ono što još više rastužuje je činjenica da purističke tendencije ne posustaju, nego se povećavaju iz godine. Kako stvari stoje sa srednjim školama? Na srednjim školama je turizam uvršten u nastavni program svih srednjih škola. Znači, naglašavam, on je u nastavnom programu ne samo za gimnazije, nego je u nastavnom programu za srednje, za strukovne škole, za četvrti razred. Piše, jezični turizam, jezična kultura. Osnovna pravila jezičnog turizma. Znači, bez obzira hoćete li biti mesar, stolar, bravar, elektrotehničar, morate biti uključeni u jezični turizam. Kako je na fakultetu, to znamo da na fakultetima studij statistike uključuje turizam, a za soft studija izlaze nastavnici za sve osnovne škole i za sve srednje škole. Jezični turizam propisivanje nametene do dana današnjeg sprovode se u jeziku administracije. Također su oni i u na Hrvatskoj radioteleviziji. I to u dva oblika. Jedan oblik je lektoriranje, to je cenzuriranje priloga koje idu na Hrvatskoj radioteleviziji, a drugi oblik su televizijske radio emisije o jeziku koje treniraju ljude da razmišljaju koja je će ispravna, a koja ne. E sad vi ja sam ovdje napisala lektoriranje, to je cenzuriranje. Naime, ti zahvati u jeziku odvijaju se pod nazivom lektoriranje, pa je potrebno istaknuti da to nije ispravan naziv za tu praksu. Naime, lektori uopće nemaju pravo raditi jezik. U zapadnoevropskim izdavačkim medijskim kućama koji uopće imaju lektore, lektori rade sasvim drugi posao. Njihov posao je dati prijedloge autoru za poboljšavanje jasnoće pojedinih rečenica i autora se pita za dopuštenje kod svakog pojedinog prijedloga. Ni u kom slučaju lektori ne vrše odstrel riječi na nekakvim lišama nepodobnosti, a upravo to rade lektori u Hrvatskoj, a sve više i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Sve to skupa predočava se kao nekakva znanost, uz obilno sudjelovanje domaćih jezikoslovaca, no to je suprotno znanosti. U suvremenoj lingvistici u svijetu smatra se da svaka promjena u jeziku dolazi iz mase govornika, da je određena od mase govornika, a da je lingvisti jezikoslovci samo zapisuju. Dakle, promjena u jeziku ne smije biti naređena od strane nekog autoriteta, nekog lektora, nekog profesora. Ko je odgovoran za ovo stanje? Ko, dakle, oblikuje i provodi jezične politike? To su u prvom redu profesori na fakultetu. Jer oni podučavaju sve buduće nastavnike jezika na srednjim i osnovnim školama. Profesori na fakultetima sastavljaju program jezične nastave za studije, za osnovne škole, za srednje škole. Oni pišu jezične udžbenike za fakultete, za osnovne škole, za srednje škole. Oni pišu rječnike, gramatike i pravopise koji se onda primjenjuju u školama, medijima, administraciji, zadačnim kućama. Oni u medijima govore i pišu o jeziku i oni su članovi raznih komisija u ministarstvima. Naprimjer, komisije za udžbenike, komisije za nastavne programe, komisije za financiranje projekata i tako. Nakon profesora s fakulteta odgovornost nosi ministarstvo jer naručuje, odobrava i financira nastavne programe, udžbenike i drugo. Zatim, odgovornost nose nastavnici na osnovnim i srednjim školama jer kroz nastavu oblikuju kod djece i omladine stavove o jeziku.
I na posljedku mediji, jer donose u novinama tekstove o jeziku, na radiju i televiziji su emisije o jeziku, a u tome sudjeluju profesori, lektori, novinari. Dakle, iz svega toga vidimo da profesori na fakultetima imaju glavnu ulogu, oni su najodgovorniji za proširene stavove o jeziku, oni su najodgovorniji za izvedbu jezične politike. Što su posljedice takve jezične politike, tog turizma, tog čišćenja jezika kod nas? Posljedice su da kroatisti prave ljude nacionalistima, jer treniraju ih da u svakodnevnoj aktivnosti govorenja izbor riječi i oblika podređuju misli. Ovo je dobro jer je hrvatsko, a ovo ne valja jer nije. Zatim, tvrdnjom da nacionalnost ovisi o jeziku prave ljude na obrazovanjima, jer nije točno da nacionalnost ovisi o jeziku, dovoljno je sjetiti se Austrijanaca, Švicaraca, Amerikanaca, Kanađana i oni drugih. Nadalje, prave ljude lošim govornicima, jer stalno lansiraju koje kakve umjetne intervencije u standardni jezik i da zahtijevaju od hrvatskih govornika da primjenjuju te intervencije, jer inače navodno ne znaju standardni jezik i nisu dobri Hrvati. Šire predrasudu da ljudi koji ne koriste pod navodnicima ispravno standardni jezik su lijeni, glupi i neobrazovani, tako da ih treba osuđivati. A to onda u ljudima stvara nesigurnost da ne govore dovoljno dobro, a onda ta nesigurnost doprinosi da ljudi budu loši. I inozemni lingvisti su zapazili da dok je jezična politika s kraja 19. stoljeća još imala za cilj opismenjavanje pretežno nepismenog stanovništva, danas joj nedostaje bilo kakva funkcionalnost. Još gore, čak i obrazovane građane čini nesigurnima kod upotrebe jezika, jer uvodi jezične komisije koje stalno propisuju novotvorenice ili zastarjele riječi kao novu normu umjesto potrebe. Tako je u Hrvatskoj jezična politika dosegla stupanj na kojem se radi o ograničavanju slobodnog korištenja jezika. I ko je taj ko sprovodi to ograničavanje slobode, to su hrvatski jezikoslovci. I to je suprotno znanosti o jeziku, jer lingvistika opisuje jezik, a ne propisuje. Suprotno je i od ljudskih prava, jer Ujedinjeni narodi garantiraju pravo svakoj osobi da se slobodno izražava na svom jeziku. I nije nimalo bezopasno, jer američki lingvist kaže da je hrvatski jezični turizam čitavo 20. stoljeće služio kao precizan barometar hrvatskih nacionalističkih osjećaja. On je to napisao 1989. Dakle, bilo bi višestruko, sad završavam, korisno i za povećanje jezične slobode i bilo bi višestruko korisno za smanjivanje isključivosti, za smanjivanje netrpeljivosti i za smanjivanje nacionalizma ukinuti lektorske službe na Hrvatskoj radioteleviziji, jer one su provode jezičnu cenzuru, prestati s purificiranjem školskih udžbenika, intelektualci bi trebali u javnosti razotkrivati što stoji iza turizma i širiti svijest da je varijacija normalno stanje i bogatstvo svakog jezika. I da ne treba nikad ispravljati jezik sugovornika. Ispravljati ga nije znak veće pameti, nego je znak vlastitog neznanja, jer ispravljajući drugoga pokažem da ne znam da je variacija svojstva svakog standardnog jezika. Eto, to bi bilo. Znači, izaberite hiljadu, izaberite tisuću, to je vaše pravo i povedi narodima. Jedna nije Hrvatska. Ne, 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 ne